kategoriji kadetkinje do 44 kila. Julija Dodik Zaprašić, treće mjesto. Lega Džimoti Medvedgrad, treće mjesto. Rea Đokić Kion, drugo mjesto. Tija Slovenc Kion, prvo mjesto. Iskreno ti kažem, ne, ja sam sjedio dole, mogu ti samo reći šta ima kod nas. Znači, ovo je kod nas ostao. Kadetkinje A, 51, 53, seniori 77. Kategoriji kadetkinje, do 47 kg. Marta Čovičić, Sarnavi, treće mjesto. Znači, Hana Jerković, Broj, treće mjesto. Dobro, Marija Krznarić, Ogolin, drugo mjesto. Elizabeta Krišto, Div Knin, prvo mjesto. Završimo prebrzo. Rano je. Elizabeta Krišto, Vin Klin, prvo mjesto.